nekoliko dana imali smo poprilični odljev likvidnosti kod određenih financijskih institucija. Konkretno radi se o Hrvatskoj Sberbanci koja je dio austrijske Sberbank grupe. S obzirom na to poduzeli smo niz poslovnih aktivnosti kako bismo zadržali stabilnost financijskih institucija i stabilnost financijskog sustava i kako bismo u konačnici osigurali stabilnost depozita hrvatskih građana i pravnih osoba. Koliko je bio odljev kuna iz banke da se ovako malo reagira? Dakle, o detaljima ne bih sada previše razgovarao. Bilo je, evo, mogu reći, poprilični odljev tih likvidnih sredstava koji se poneprije odnose na četvrtak i petak kada su pod, s obzirom na oprez i firmi i građana, kao što znate, pojedinci su stajali pred poslovnicama banke i željeli su podići svoj novac. S obzirom na to što pitate, evo, odmah bih rekao da su depoziti hrvatskih građana i pravnih osoba osigurani sustavom osiguranja depozita do ukupne visine od 100.000 eura i upravo zbog tog razloga trebamo umiriti hrvatsku javnost, jer taj sustav osiguranja depozita, bez obzira kako se dalje razvijala situacija, će osigurati našim građanima da su njihovi depoziti sigurni i da će ih u odgovarajućem zakonskom roku moći podići sa svojih računa. Koliko je građana osigurano depozit, štediša Sberbanke osigurano depozit? Dakle, ovako, Sberbanka Hrvatska ima ukupno oko 86.000 svojih klijenata, od kojih se 80.000 odnosi na fizičke osobe i oko 90% svih deponenata je osigurano sustavom osiguranja depozita, odnosno štednje. Znači, novac mi sigurno? Novac je siguran, dakle, do ukupne visine 100.000 eura sustavom osiguranja depozita osigurani su depoziti kako u Sberbanci, tako i u drugim hrvatskim bankama koje posluju na hrvatskom tržištu. Ja bih rekao još o nekim koracima koji su poduzeti u proteklih nekoliko dana. Dakle, kod nas je bio jako aktivan vikend, kako u Hrvatskoj narodnoj banci, tako i u drugim institucijama koje posluju u Europskoj uniji. Pa otprilike, vjerojatno vas zanima i kronologija događaja. Dakle, nakon tog odljeva likvidnosti i Europska središnja banka je pojačala svoj interes i tijekom vikenda je donešena takozvana odluka o failingu, što konkretno u prijevodu bi značilo da postoji pojačani oprez zbog rizika likvidnosti i zbog odljeva depozita sa računa banaka, da bi banka mogla biti u situaciji potencijalne propasti. S obzirom na to, informacija je prenesena i drugom europskom tijelu koji se bavi upravo sa sanacijom europskih banaka koji uključuje i Sberbank u Hrvatsku. Jedinstveni sanacijski odbor je temeljem te informacije koje je dobio od Europske središnje banke tijekom vikenda donio takozvanu odluku o moratoriju koja traje dva dana, od noći sa nedjelje na ponedjeljak, pa do kraja utorka. U tom vremenu, Jedinstveni sanacijski odbor će donijeti konačnu odluku koja bi trebala dati pouzdanje i potrošačima, ali i donijeti odluku o konačnom nastavku poslovanja Sberbanke Hrvatske.